Iz krize u krizu, pa u novu krizu. Društvene krize su oduvijek dio života, no nikad patnja i stradanje nisu bili toliko dostupni kao danas, u vremenu kada ih pratimo iz minute u minutu. Pa kako ne? Ja mislim da svaki normalan čovjek to osjeća. Ne možeš biti miran kraj svih tih vijesti i događaja. Gledam Cvijeće, gledam dobre emisije na televiziji i šetam. Evo sad upravo čekam kolegicu i onda idemo na ručak. A mi nismo toliko tu snažni da se odupremo, pogotovo narod. Narod ne može ništa napraviti za to. Mogli bi, ali nismo tu. Pogotovo jer mi smo generacija djece gdje su naši roditelji proživljavali rat i oni su imali puno manje informacija tako na jedan klik i oni su se puno manje brinuli oko toga i mislim da su puno lakše to psihički podnosili. Ljudski mozak koji je na neki način još uvijek na svojim prapovijesnim postavkama nije prilagođen tolikoj količini negativnih informacija. Naš mozak je nastao da detektira prijetnje jer naravno prijetnje je najveći problem. U slučaju neprepoznate prijetnje rezultat je smrt, u slučaju nekakve neprepoznate dobre informacije, rezultat je gubitak. Ono što naš mozak jest da smo mi skloni uvijek bili tražiti prijetnje koje su kratkotrajne, očite i može se na njih djelovati. Dugotrajna izloženost stresu i nesigurnosti ostavlja posljedice. Sve više ljudi traži pomoć, što u praksi vidi i splitski psihijatar Ivan Urlić. Dolaze sve mlađi ljudi, mladi ljudi na pragu odraslosti, koji su u srednjoj školi, pa čak i niže, koji dobivaju te atake tjeskobe. I te atake tjeskobe zapravo ne mogu niti povezati sa nekim događajima, ružnim događajima, nekim pritiscima, nego jednostavno njihova senzibilnost i životno neiskustvo zapravo ih čini bespomoćnima. Krize se gomilaju, a predaha gotovo da nema. Vi nemate mira više nigdje. Niti kad ste na miru, kad ste na ljetovanju, kad ste na zimovanju, uvijek vam je jedno uho nekako šta se događa u svijetu, hoće li me zahvatiti, hoću li se vratiti kući ili će se nešto događati usput, a to se ne odnosi samo na ljudsko djelovanje u smislu ratovanja i agresije, nego smo agresivni na naš ambijent. Rješenje ipak nije potpuno isključivanje. Istraživanja pokazuju kako sve više ljudi u potpunosti izbjegava vijesti, no stručnjaci upozoravaju da ni to nije dugoročno rješenje. Jedno istraživanje već u Britaniji pokazalo da već 40% stanovništva potpuno apstinira od gledanja vijesti, što je potpuno krivi pristup, jer skrivanje od problema ili o potencijalnoj opasnosti neće nam pomoći, nam možda kratkotrajno, dugotrajno će do toga dovesti da ćemo se naći u još gorim okolnostima i politici. Kako se ipak donekle oduprijeti preopterećenju informacijama? Ono što ističu Goran i Ivan je prvenstveno fokus na stvari na koje možemo utjecati. Ne da samo pasivno pratimo i nadziramo što se događa, nego se usredotočiti na svoj život. Koja je meni svrha u životu, koje su meni veze u svakodnevnom životu, da li sam ja dobra osoba, da li sam građanin, da li sam aktivan u zajednici, pronaći tu ulogu. Ono što je zamka je da su mobiteli i vijesti kao izvori brzog i kratkog dopamina, da nas pretvaraju samo ovisnike koji sam pasivno prati, izgražuju se na tome kako je svijet, više nije nad njihovim utjecajem i ne možemo ništa, što je vrlo, vrlo loše. Ljudski kontakt nema zapravo pravu konkurenciju i što više se družiti, jer nova civilizacija nas na neki način izdvaja iz ovog društvenog. Između stalne izloženosti i potpunog povlačenja ključ je kao i mnogo puta u ravnoteži. Biti informiran, ali ne preplavljen. Biti prisutan u svijetu, ali istodobno stabilan u sebi. Mateo Keller, N1.